Ma daj, Zdravko, nemoj komunicirati, nemoj davati izjave, nemoj održavati presice, bolje je za tebe i Boga mi, dobro ste me ušutili. Mi smo kanibali, poješćemo te i taj pir traje cijelu utakmicu. Vidim i vama, mlada dama, to je jako smiješno, jel da? Da, stvarno je smiješno, vidim da se cijelo vrijeme smijete, jako je smiješno. Ako niste znali, to je poziv na ubistvo jednog vašeg sugrađanina, izvršnog predsjednika Dinamo, to su prijetnje, to je govor mržnje, to su pozivi na ubojstvo. Naravno, tamo je tradicionalno su transparenti sa mojom prekriženom glavom, što je opet poziv na ubojstvo, poziv na mržnju. Oni pale stolice, oni bacaju baklje, Šimunić iznosi baklje sa terena, nema, pored njih na 10 cm stoji interventna policija, niko ništa ne poduzima. Ljudi koji čekaju prava idu s placa. Pa vi mislite svi skupa da je to normalno? Jer vi mislite da je to sve normalno? Ridikul koji je prihvatio nalog partije da provede zauzimanje hrvatskog sporta. I naravno, Hajduk je pao ničice, jer to nije problem. Hajduk je uvijek bio privjesak partije za vrijeme Tita, pa je to i danas. Sam im ja stao na put sa mnogim svojim saveznicima. Da, Zdravko Mamić ima puno prijatelja sportskih i puno saveznika. Inače, gospodin Matija Sigur ima sudsku zabranu dolaska na stadion. Oni su zapalili tu ložu. Između ostaloga, Čiro i ja smo ih sramotno branili tada da im se treba oprostiti, a prava istina da su oni zapalili ložu. Sjećate se ove slike heroja sa nožem? Vidite ove nož uzignut u ruku, radi se o gospodinu Danijelu Periću. Sa prekriženom glavom Zdravka Mamića. Znači da malo postoji u državi brige o malodobnoj djeci. I gdje su sad ti pravobranitelji za mladež, za djecu, gdje je tu javnost moralna? Nema tu da zakon nalaže da se malodobna djeca čuvaju, da se ne izlažu, da im se ne pokazuju lica. Ko se želi mene ubiti? Još samo ne pucaj. I ne razumijem zašto vi to ne osuđujete, zašto vi u tome sudjelujete. To je moja poruka. Zašto sedma sila koja se zove sedma sila, moralna snaga svakog društva, sedma sila, snaga svakog društva. Pa zašto vi dozvolite da se sudjeluju? Da ne uvažimo taj prijedlog. Pa ima nekoliko modela napraviti spin i zamjenu da neutralizirate učinke ove moje istine i argumenata. Kaže se, ova četvorka, mi zagovaramo demokraciju. Koju vi demokraciju zagovarate? Uličnu demokraciju. Uličnu demokraciju u kojem pozivate na nasilje, u kojem manipulirate malodobnom djecom. Šta imaju djeca malodobna sa inicijativom jedan član, jedan glas? Pa naravno da se senzibilizira javnost, da se prikaže da je na Runu bilo 1000 ljudi, a bilo ih je 20, da se prikaže da je na Trgu Republike bilo nekoliko tisuća ljudi, a bit će oni koji ulaze i izlaze iz tramvaja. Udružila se interes SDP-a, udružio se interes medijske mafije i udružio se interes kriminalaca koji za svoje neke sitne račune ulaze u tu koaliciju i rade ovo što rade Dinamo. Zamislite si Dinamo da Dinamo ima podršku kako danas uživa Hrvatski nogometni klub Rijeka. Kako je veli moguće da kad veli slika je jedini dokaz relevantan svega? I kako je moguće kad na toj slici Bego ovako šakom hoće udariti Mamića i kad na toj istoj slici Mamić drži ovako ruke da spriječi taj udar? Ma kako je moguće, kaže, zašto to radite Dinamo, zašto sudjelujete u tome? Pa ja razumijem da je neko Hajdukovac, pa razumijem da je neko član SDP-a. Pa ali gdje ste vi Zagrebčani, gdje ste vi Hrvati, gdje ste vi Česti? I kaže, ima znači 5 udruga. Jedina udruga koja ne želi da ovo ludilo na tribinama prestane i koja radi sve ove nerede je udruga iz Raškovića.